da najprije u ranim jutarnjim satima me ukrajinski veleposlanik obavijestio o situaciji u Ukrajini i velikoj invaziji strašnih razmjera, najstrašnije zapravo nakon drugog svjetskog rata, kopnenim putem i projektilima i bombardiranjima, tako da sam ga odmah u rano jutarnjim satima primio kako bi mi još iznio i pojedinosti i detalje o napadima. Dvije su zračne luke u Kijevu uništene, jedan grad koji je blizu poljske granice, negdje 78 km, također bombardiranje, koliko saznajem, negdje je 40 vojnika ubijeno, desetak civila.